ne vrti se svijet oko fizike. I život nije fizika, ali fizika je svugdje oko nas. Vidjet ćemo u ovom videu kako i najobičnija čarapa, bičva, može shvatiti fiziku. Možete li vi primijetiti koliko se stvari oko nas u svakodnevnom životu opisuje i razumije fizikom? Ti zakoni fizike vrijede, neovisno o tome znamo li ih ili ne, vjerujemo li u njih ili ne. Primjerice, jedna toliko jednostavna stvar kao što je odlazak u školu, bilo ona uživo ili online, zahtjeva gibanje. Znači li to da vi hodate ili se vozite do škole? Ili odlazite od kreveta prati zube pa do radnog stola za računalo? Vi ste u gibanju. Čak i kada mislite kako mirujete i samo sjedite, gibate se, relativno u odnosu na nešto. Zemlja se vrti oko svoje osi, pa oko sunca. A sunce za sobom vuče cijeli sunčev sustav kroz galaksiju i tako će biti i onda kada nas neće više biti. Gibanje ljudi, dobara, informacija je omogućilo razvoj naše civilizacije, a samo gibanje kao takvo po planeti je sve samo ne jednostavno. Znanost pa i fizika kao jedna od njih objašnjava vrlo kompleksne i komplicirane pojave tako što promatra manje dijelove i od njih gradi razumijevanje većih stvari. Putovanje primjerice od Zagreba do Dubrovnika može biti i kratko i dugo. Možete avionom ili autom, možete i brodom ako idete primjerice preko Ancone, pješke, biciklom. Koji god način prelaska iz jednog mjesta u drugo izabrali, zgodno je unaprijed isplanirati put. Puno je zgodnije raditi projekcije trodimenzionalnog svijeta u kojem živimo, koji ima i visinu i širinu i dužinu, koji ima i gore i dolje, lijevo desno i naprijed nazad, u manje dimenzije, u niže prostorne dimenzije. Tako je primjerice geografska karta zapravo samo prikaz našeg trodimenzionalnog svijeta. Na njoj se ne vidi gore dolje, ne vide se vrhovi planina kako su uzdignuti. Iz ptičje perspektive ili još bolje iz neke daleke perspektive, put avionom ili automobilom izgleda prilično jednostavno. Ili zakrivljeno ili ne, ili pravocrtno ili ne. Stoga možemo ponoviti kako razlikujemo putanju kao liniju koja spaja sve točke kojima je tijelo prešlo tijekom gibanja i pomak kao najkraću udaljenost između dvije točke, odnosno usmjerenu dužinu. Podsjetimo se također kako je život sve samo ne jednostavan, pa tako i za bilo kakav duži put koji ima svojih i uspona i padova, i ubrzavanja i usporavanja, i zaustavljanja i ponovnog kretanja, moramo pričati o srednjoj brzini. Brzini koju smo prosječno ostvarili prelazeći neku udaljenost, delta S, u nekom vremenskom intervalu, delta T. Tu srednju brzinu računamo kao omjer prijeđenog puta tijekom vremena u kojem smo taj put prešli. Kad bi postojao idealni svijet, što zapravo ne postoji, mogli bi reći kako smo se tijekom cijelog tog puta gibali jednom te istom, stalno, nepromjenjivo, dosadno, monotono, to jest jednoličnom brzinom. Kod jednolikog gibanja po pravcu u istom vremenskom intervalu prelazimo jednak put, dok nešto ili netko ne promijeni brzinu ili smjer gibanja. A fizika, kao i mnoge druge znanosti, komplicirane pojave i sustave pokušava objasniti i shvatiti stvaranjem pojednostavljenih objašnjenja, takozvanih modela. Znanstvenih modela kojima se objašnjavaju pojedini dijelovi stvarnosti, svijeta i prirode oko nas. Tako primjerice komplicirani oblik našeg planeta Zemlje koji se zove geoid možemo razmatrati kao malo spljoštenu kuglu. Udaljenosti čitavih gradova s tisućama i tisućama ljudi razmatrati kao udaljenost dvije točke, gdje smo gradove, ljude i njihovo postojanje zanemarili i sveli na točku, a zakrivljenu avionsku putanju od Zagreba do Dubrovnika opisivati najjednostavnijom mogućom putanjom, najkraćom mogućom putanjom, pomakom od početne točke do konačne točke. Pogledajmo na trenutak slike iz života dva prijatelja, dvije čarape, bičve koje se spremaju na put od Zagreba do Dubrovnika. Dosta im je bilo da ih samo nosaju i gaze. Odlučile su krenuti na svoj put, ali baš im se ne žuri. Baš im se ne žuri. U Dubrovnik krećemo hitno. Kuda ići, to nam je sad bitno. Može li onako da nam je put najkraći? Naša će putanja biti tad i pomak, to znači. To bi bilo najkraće i najbrže, ali zbog korone se ne može u avione. Stožer je propusnice ukinuo, pa bi ja po autocesti krenuo. Autocestom do kraja na koju se magistrala spaja na kolač, jesti, nije frka, jer kad malo razmislimo, neovisno putanje koju koristimo, kud god išli, što god izabrali, pomak smo isti ostvarili. Kakve sve smislili kombinacije, već mi fali malo akcije. Moram priznati kako se jako volim gibati. Volim se gibat. Krenimo, konačno postaje oblačno.
Ma nema problema, ali mi je dužnost golema pomoći nekome prije. Prijatelj zadaću predao nije, moram do njega skočiti, njegovu radnju pokupiti i u školu mu odnijeti i ostaviti na porti, a i svoju najdržu igračku ostaviti. Donacije se skupljaju za ekipu koja u potresu nastradaju. Nije puno, ali možda nekoga razveseli u ovo vrijeme tmurno. Super, može, nema problema, to je baš super šema. No, nisam te baš shvatio, koliko brzo bi se vratio? Pa brzo, ne znam, ovisi od puta, za nekih 25 minuta. Tvoj mi odgovor nema smisla, malo te nepažnja stisla. Ne pitam te kada ćeš se vratiti, nego koliko brzo to možeš uraditi. Nepažljivost nam je obostrana, to je mnogima česta mana. Zar me nisi razumio ili si samo odglumio? Rekoh za 25 minuta, više manje. Najviše ovisi od putanje. Opet pričaš, vrlo praktično, ali zvučiš fizički netočno. Zbilja, sad ja nisam ništa shvatio. Pa zar me nisi pitao kad bih se vratio? Svaka minuta 60 sekundi ima, što znači 25 minuta je 1500 sekundi. Štima? Ne razumijem zašto si mi to spomenuo, niti gdje sam se zapravo zeznuo. Pretvorio si minute u sekunde samo, ali minuta je dozvoljena jedinica, to svi kao znamo, vremenska sitnica, kako prof već reče, mjera za vrijeme koje teče. Nije ti greška baš neka teška, sekunda je standard za vrijeme dogovoren, ali moj traženi odgovor ostaje neizgovoren. Ok, stanimo malo. Vrijeme s malim slovom T obično označavamo, a sekunde teku brzo. Gotovo kao da brojimo. Prof nam je ispričao zašto sekundu sekundom zovemo. No, usprkos svih razgovora naših, još uvijek ne znam gdje pogriješih. Pa sad si i sam rekao. Kažeš mi vrijeme, a nisam te to pitao. Nisam te pitao kada ćeš se vratiti, nego koliko brzo to možeš napraviti. Mislim da sam napokon shvatio. Ja sam mislio da pitaš kada bih se vratio, no da skratimo. Odgovor ti ne mogu dati, a da će ti on korisno zvučati. Zašto? Čarapo neiznošena, pa ne znam. Nije da ga skrivam, brzina nije odgovor koji zapravo želiš kad malo bolje razmisliš. Valjda želiš saznati kad ću se vratiti. Informaciju o brzini ti neće čekanje skratiti. Ajde, isprobaj me. Ok, recimo prosječnom brzinom, onako kako neko lagano šeta i baš ništa mu ne smeta, srednjom brzinom ljudskog hoda, 5,5 km na sat. Skoro da ni pužu ne možeš zbrisat. Niti se žuri, niti juri, a nije ni da se razvlači ili zavlači. Eto vidiš kako postoje glupa pitanja. Vidi ga, još se smije. Ali koristan ti je moj odgovor, zar nije? Imaš pravo, do mene. Ok, onda, koliko je to daleko? Tu je sad nešto uvedeno, čime je gibanje prilično određeno. Udaljenost koju čarapa gazi kada neki put u vremenu prelazi. Brzina je bitna, to svakako istina je, ali se samo brzinom gibanje ne opisuje. Kada negdje hodamo, vozimo se ili letimo, bitno je da se uvijek sjetimo i u kojem smjeru idemo i koliko je to udaljeno. Pa da, prijeđen put u nekom vremenu, srednju brzinu daje određenu. Eto. I? Šta i? Pa koliko je to daleko? Kako misliš koliko daleko? Koliko ću sve skupa hodati ili koliki je moj pomak? Za ovo nam treba jasan znak. Do prijatelja je oko 550 metara sam tak, a od njega do škole je oko 900 metara čak. A od škole nazad do tu oko 460 metara onda. Tu se nađemo, jel da? Ako je tako, onda je lako. Da, tu se eto nađemo, no samo da ti kažem, odgovor si mi već dao, a da to ni sam nisi znao. Do prijatelja 550, pa do škole 900, pa nazad do tu 460. Pozornost molim, u metrima sve zbrojim, znači skupa sve znam, jasno je kao dan, 0 metara, ni sim ni tam. Da, metara 0, da me susjeda ne bi čula, na kraju dođeh tamo otkud pođeh. Još da nas neko čuje, pa da nam se podsmjehuje, pomislili bi, a ludih li čarapa, falim šlapa ili barem nečija šapa. Dobro je da nas nitko ni ne čuje ni ne gleda našem razgovoru, ni pravila ni reda. Šut, nikad ne znaš. Sumnjam, ipak pričamo o fizici. No, dao si mi odgovor i nemam više prigovor. Tvoj ukupni put će biti svi pojedinačni zbrojeni putevi, odnosno prijeđene udaljenosti i njihovi brojevi. Tako se barem meni čini, ako me razumiješ samo klimni, a pomak na kraju 0 je, jer se vraćaš tu, otkud krenulo je sve. Ma dao sam ti kroz ovaj suludi razgovor zapravo i više puta odgovor. Mogao si primjerice nešto i sam izračunati, znao si koliko će mi vremena trebati, a i kojom ću se brzinom gibati. Pa onda jasno je sve. Put se lako nađe preko vremena i brzine, zar ne? Ma, smiješan sam totalno. Recimo to ovako. Pričao si mi da ti treba 25 minuta sigurno, što je u 1500 sekundi pretvoreno. Malo bi brže išao, bar si tako rekao, od neke brzine prosječne
kako hodaju većinom ljudi, zar ne? Znači, brzina bi ti bila, rekao si, 5,5 km na sat. Put se lako može izračunati sad. Ajde da te čujem, nisam te prepoznao, ti si kao neka faca. Kolač ti u Dubrovniku kupujem, a sad te puštam s lanca. Pa brzina je put kroz vrijeme i stoga mogu reći kako je put zapravo brzina puta vrijeme. No imam informaciju u minutama i brzinu u kilometrima po satu, pa mjerne jedinice moram uskladiti kako bi bile usporedive, inače mogu napraviti grešku, samo tako. Dobro si to uočio. 5,5 km na sat dijelim s 3,6. To je zgodan trik za zapamtiti. Ok, nije trik jer tako je, 1 km ima 1000 metara, 1 sat ima 3600 sekundi, što znači da 1 km na sat ima 1 kroz 3,6 metara po sekundi. Da, nije trik, ali je dobar način za zapamtiti. Kada ideš s mjernih jedinica koje predstavljaju veće vrijednosti, kao kilometar i sat, na niže mjerne jedinice kao metar i sekunda, iznos dijeliš 3,6. E pa da, a kad hoćeš s metara po sekundi prebaciti na kilometre po satu, onda množiš s 3,6. E da, nije trik, ali je zgodno i praktično za upamtiti. Uglavnom, tvojih spomenutih 5,5 km po satu, kad podijelim s 3,6, dobivam kako je 1,53 metara po sekundi. Eto vidiš, otprilike 1,5 metar po sekundi. Niti planiram juriti, žuriti, ali se neću razvlačiti i odugovlačiti. Pomalo. Nema frke. No, 1,53 metara po sekundi brzina puta 1500 sekundi vrijeme dobijem 2295 metara. To sam slično i rekao, do frenda oko 550 metara, pa od njega do škole oko 900 metara i od škole nazad do tud još otprilike 460 metara, sve skupa kad zbrojim zajedno 1910 metara. Ok, nisi puno fulao, obzirom da si procjenjivao na početku i rekao si 25 minuta lila. Da sam ptica. I da imam krila, ja bih sve to preletla, letila bih i nikad ne bi stala. Život je sve samo nejednostavan, zar ne? Da, jer bi to značilo kako je moje gibanje pravocrtno, s nepromijenjenom brzinom. Sa stalnom brzinom? Konstantnom. Jednoličnom? Kako bi fizičari rekli, jednolikom brzinom. Što bi značilo da bi to bilo jednoliko gibanje? Da, i to jednoliko po pravcu gdje bi u istim vremenima prelazio iste udaljenosti. Da, jer ako malo bolje razmislim, rekao si kako je tvoj prijatelj udaljen oko 550 metara, ali to je pomak, to je najkraća udaljenost. Da, tebe zanima koliki će mi zapravo put biti. Da? Pravi će put biti malo veći, moram neke zgrade izbjeći, a i korona i epidemiološke mjere sigurno stvaraju neke barijere. Put će se razlikovati od pomaka, čak i da uvedem nekoliko ključnih točaka različitih manjih dijelova i oznaka. Sigurno nekad brže i nekad sporije, dok se sva ta udaljenost ne pokrije. To je sve drugo, samo ne jednoliko gibanje, a ukupni pređeni put će biti zbroj svih puteva, zbroj svih dionica gibanja, segmenata, kako reče, manjih dijelova, dijeličaka, komadičaka. Moja diko, ne može to nikako biti jednoliko. Zato tako gibanje fizika učinkovito, ali ne baš maštovito, i zove nejednoliko gibanje. Bilo kakva promjena ili iznosa brzine ili smjera gibanja mijenja brzinu. Tako da možemo reći kako gibanje u kojem se mijenja iznos brzine ili smjer gibanja postaju nejednolika gibanja. Nejednoliko gibanje je kad se brzini mijenja stanje. Imam ideju, ajmo si igrat. Sviđa mi se kako razmišljaš. Tvoje gibanje do frenda ne može nikako biti jednoliko s konstantnom brzinom, jer eto, život. Ljepota fizike, ali znanosti, leži u jednostavnosti, ideja i koncepata, koji dio po dio grade veću sliku i bolje razumijevanje. Stoga, nejednoliko gibanje možemo razložiti na niz jednolikih gibanja i svako neovisno jedno od drugom razmatrati odvojeno, tako da nejednoliko postaje kombinacija jednolikih gibanja. To bi bilo cool. Mi bi mogli jedan dio razlomiti, ostatak neka ova ekipa koja gleda proba samostalno riješiti. Malo si zločest, ali bez muke nema nauke. Pomoći ćemo i više nego dovoljno. Mi analiziramo od tu do frenda, a oni kako im volja, dobrovoljno. Ti se fokusiraj na brojanje koraka. I trudit ću se da na svakom dijelu puta radim iste korake, iste dužine u istom vremenu. I neka ti je gibanje po tim dijelovima pravocrtno, može? Naravno, moram biti što je moguće pažljiviji, jer sve ukupno nejednoliko gibanje želimo razlomiti na nekoliko jednolikih. Ali javi mi se obavezno svaki put kad promijeniš brzinu hodanja ili koračanja ili bilo šta drugo. Možemo biti cijelo vrijeme na pozivu. Malo pojednostavljujemo stvarnost. Kao svi fizičari, radimo model. Može.
Može. Ja mjerim vrijeme. A ja ću indirektno mjeriti udaljenost. Indirektno? Pa da, ne direktno. Ja brojim korake, a iz toga ćemo izračunati prijeđeni put. Ok. Može, od tu do ruba zgrade imam jedan mali dio, S1. Pa nakon toga pravac do trenutka kada bi mogao otići iza zgrade. Taj dio mogu nazvati S2. Skrenem iza zgrada, prošetam po S3. Pa preko livade, kroz prolaz u zgradi, preko parkinga, pravac do vrtića neka bude S4. Nakon što zaobiđem vrtić, taj mali dio moramo uzeti u obzir kao S5. Pravocrtno do ulice će biti S6. Skrenem lijevo, spustim se niz ulicu do ruba prijateljeve zgrade, taj dio nazovemo S7. I desno još par koraka, S8, i stižem ispred njegovog ulaza. Tada ćemo saznati pravu prijeđenu udaljenost, tako što zbrojimo sve te putove. Može. Čuo sam kako je prosječna duljina koraka za muškarce 78 cm, a za žene 70 cm. Za čarape ne znam, ovisi valjda o tome tko ih nosa. Možemo procijeniti kako je tvoja negdje između, recimo 75 cm, bit će nam lakše. Zvuči razumno, i onako želimo dobiti nekakav osjećaj za feeling. Da, možda najbitnija stvar, znati odokativno procijeniti red veličine, jer što god radili u životu radimo greške, bitno je znati koliko si pogriješio, no... pripremio sam štopericu, možeš krenuti. Super, ja brojim koraka, ti mjeriš vrijeme. Da. Znaš kako je priprema prije bilo kojeg pokusa jednako važna, ako ne i važnija od izvođenja samog pokusa. Jesi pripremio tablicu koju ćeš unositi mjerenja? Evo, imam tablicu. U prvom stupcu vodim evidenciju o tome na kojem si dijelu puta. Ok, to znači kako će tvoja tablica imati 8 redaka za svaki dio gibanja, od prvog S1 do zadnjeg, 8. U drugom pišem izmjereni broj koraka koje ostvariš i kojim javiš. Označavam ih s N od engleskog number. To će biti samo broj. Ok, ja brojim i pazim da jednoliko koračam, pravocrtno. U sljedećem, trećem stupcu svaku vrijednost množim s 0,75 metara i dobivam prijeđenu udaljenost. Dobro, jer je svaki korak 75 cm, što je 0,75 metara, i broj koraka puta duljina svakog koraka daje prijeđenu udaljenost. U četvrtom stupcu pišem vrijeme potrebno za taj put. To ti zapravo mjeriš kad ti se ja javim. I štopericu ponovo pokrenem od nule na početku svakog dijela puta. Može, jer nam to vrijeme treba za pojedini dio puta. A na kraju sva ta izmjerena i izbrojena vremena će nam dati ukupno vrijeme do frenda. U zadnjem računom brzinu. Kao prijeđeni put kroz vrijeme potrebno za prelazak tog puta. Znači, gledamo koliko ćeš koraka ostvariti u određenom vremenu. Da, stoga je vrijeme nezavisna varijabla. A o njoj ovisi izmjereni i prijeđeni put. Što znači kako je put zavisna varijabla. Jer će nam zapravo od trenutka kad gledamo odrediti mjesto gdje se nalazimo. Stoga priprema je gotova. Idemo na mjerenje. Priprema gotova. Pozor. Štoperica spremna. I ja. Kreni. Prešao je 1. Pišem vrijeme. 22,55 sekundi. Restartam štopericu. Trebalo mi je 46 koraka, nema zaustavljanja. Već sam na S2. Bilježim prijeđeni put 46 koraka. Ovo je sad dugačka dionica. Taman da izračunamo što se može izračunati. Broj koraka 46 puta 0,75, prešao si 34,5 metra. Podijelimo li to s vremenom koje ti je trebalo, to jest 22,55 sekundi, dobijemo brzinu od 1,53 metara po sekundi. Taman onoliko koliko smo procijenili. Uskoro dolazim do kraja S2, prije skretanja lijevo iza zgrade. Spreman? Evo ga, sad. Vrijeme, 1 minuta, 50,5 sekundi. Preračunavam sve u sekunde, pišem 110,5 u tablicu. 294 koraka, skrenuo sam već lijevo. Pišem 294 koraka za S2. Vid nje, još jedne beznoge čarape. Sorry, evo me, uskoro stajem na kraju S3. Stao. 48 sekundi, restartam štopericu. Ok, pusti vrijeme, neka ide. Ali sreo sam frendicu, malo ću zakasniti. Napravio sam 64 koraka u ovom skretanju iza zgrade. Pišem 64 koraka, ali vrijeme leti. Neka leti. Za prijatelje i prijateljice uvijek treba naći vremena. Nema problema, samo vi čekulajte. Ja ću dodati još jedan redak za ovaj dio. Halo, a da nastavite šetati i pričati. Može. Krećemo laganini preko parka prema vrtiću. Zabilježi vrijeme koliko sam stajao. Krećem. Evo ga, sad. Hop, jesam. 60 sekundi pišem, ali 0 koraka, jer nisi koračao. Dobro. Brojiš li? Brojim, brate, mjeriš li? Ma mjerim. Ali se nešto to kod tebe razvuklo. Računam prijeđene udaljenosti do sad. S2 je 294 puta 0,75, S3 ispadne 48 metara. S3 zvijezdica, to je 0. Ide li? Ma ne žuri nam se baš. Pomalo. Ja idem računati ono što se može već izračunati. Brzina na S2 dijelu, delta S kroz T, 2 metra po sekundi. S3, to je 1 metar po sekundi bez računa. 48 podijeljeno sa 48. S3 zvijezdica, nije bilo gibanja, nema ni brzine, pišem 0. Evo, stižemo do vrtića, prijem. Tu sam, čekam znak. Stigao.
Vrijeme 3 minute 50 sekundi 88 stotinki. Restartam štopericu. Preračunavam sve u sekunde 230,88. 297 koraka, ali pazi, S5 je kratak. Znam, pazim. 267 koraka. Pišem. Prešao S5. Vrijeme 7,88 sekundi. 21 korak, već sam na S6, furam prema ulici. Pišem 21 korak za S6. Uskoro, spremi se. Dolazim do kraja S6, sad. Minuta je 15. Pišem 75 sekundi. To su 100 koraka. Fora, zapisujem 100 koraka za S6. Skoro sam na kraju S7, sad, 85 koraka. Stop, restart, 42,5 sekunde, pišem 85 koraka. Ovaj zadnji dio je kratak, ispred ulaza si skoro. Da, vidim frenda, evo me, stigao. 45 sekundi. 30 koraka samo. 30 koraka za zadnji, 8. dio. I tu naša priča o čarapama staje. Puštamo ih da idu u nove spoznaje. Idu dalje, svojim poslom u nove avanture. Bitno je da nikamo ne žure. Vi ispunite samostalno tablicu do kraja, analizirajte njihova mjerenja i nejednoliko gibanje kao kombinaciju jednolikih. Video iskoristite mudro, premotajte, zaustavite i ako treba ponovo pogledajte. Što više, bile su čarape toliko drage i omogućile vam da napregnete mentalne snage. Poslali su sirove podatke kako bi samostalno izračunali njihove ostatke, od prijatelja do škole, tablica s trenucima i ostvarenim koracima. Svašta se nešto može s njima. I za 3. dio gibanja, nazad od škole do kuće, poslali su mjerenja. Razmotrite kakva je to bila šetnja i kakva je prednost, te koja su ograničenja, ako nejednoliko gibanje rastavljamo na niz jednolikih. Koliki je bio ukupni put čarape koja se našetala? Koliko je dugo prva čarapa čekala? Koliko brzo su to napravili? Ima li to pitanje smisla i možete li odgovoriti na njega? Jeste li primijetili kakve su greške napravili tijekom mjerenja? Kako se gibanje opisuje i mjeri u svakodnevnom životu, ovisi kako pitate i koga pitate, te kako gibanje razmatrate. Ljudi gledaju gibanje relativno obzirom na neku referentnu točku, mjere korake i udaljenosti prijeđene u nekom vremenu. Životinje koriste slične, ali totalno drugačije mehanizme za snalaženje u vremenu i prostoru, kako bi prilagodile svoje brzine. Uši, vibracije i eholokacije, gdje se koristi zvuk kao sonar za vrlo precizno određivanje brzina. Mnoge životinje imaju svoje neke druge evolucijske metode. Neke zmije primjerice koriste organe za infracrveno motrenje ili ptice zemljino magnetsko polje za snalaženje. Određivanje brzine nije uvijek jednostavan zadatak. Fizičari će provokativno reći kako ono što se ne može izmjeriti ne postoji. Tako je bilo do početka 20. stoljeća. Sigurno, kada otkrivamo kvantne zakonitosti koje ljuljaju naša razumijevanja. O tome u nekom drugom prostoru i nekom drugom vremenu. Do tad, ostavljam vas s jednom misaonom vježbom, negdje daleko izvan naše zone sigurnosti, u bespućima svemira, gdje ste duboko uronjeni u sam svemir, ali toliko daleko od ičega. Kako bi odredili vlastitu brzinu u tom praznom međugalaktičkom prostoru? Iskreno se nadam da se tamo nikad nećete naći, jer ako se nađete, određivanje brzine vam uopće neće biti problem nikakav, niti prioritet. No mozak i moždane vijuge možete gurnuti dalje nego ste ikad mislili kako je to moguće.